15 sati, vrijeme za lokalne vijesti. Dobar dan Martina, još jednom, bok. Dobar dan svim. Jesi dobro? Jes, pa di ćeš bolje. Kako tvoj dan prošao, dobro? Evo radno, ko bi rekao, ne znam kud su sati odletjeli, ali dobro. Odlično, onda idemo, dragim našim slušateljima, pročitati lokalne vijesti, a imam i za tebe i za njih Balaševića i zabranjeno pušenje nakon vijesti. Može, taman. Ok. Lokalno Podravsko gradi. Stožer civilne zaštite Koprivničko-križevačka županija obavještava javnost kako je nakon pristiglih nalaza testiranih uzoraka na SARS-CoV-2 virus na području županije potvrđeno 8 novih slučajeva bolesti COVID-19. Na području županije trenutno je aktivno 104 slučajeva bolesti COVID-19, ozdravilo je 16 osoba, a na bolničkom se liječenju nalaze 24 osobe. Od početka pojave SARS-CoV-2 virusa na području županije bolest COVID-19 je potvrđena kod 6443 osoba, a tijekom jučerašnjeg dana izuzeto je 140 uzoraka sa sumnjom na SARS-CoV-2 virus. Stožer civilne zaštite Koprivničko-križevačke županije apelira na građane da se strogo pridržavaju svih epidemioloških mjera prevencije i zdravstvenih uputa kako bi se spriječilo širenje zaraze koronavirusa. Samo odgovornim ponašanjem možemo zaštititi vlastito zdravlje i zdravlje sugrađana. U gradskoj knjižnici Đurđevac održana je prva konstituirajuća sjednica Savjeta mladih grada Đurđevca, na kojoj je za predsjednika izabran Matija Bažulić, dok je za njegovu zamjenicu izabrana Anja Cik. Predsjednik gradskog vijeća grada Đurđevca Željko Lacković, koji je predsjedavao konstituirajućom sjednicom Savjeta mladih, čestitao je svim izabranim članovima te istaknuo kako očekuje da upravo članovi Savjeta mladih budu ti koji će promišljati o tome kako sadržajno obogatiti život mladih u Đurđevcu. Prisutnim članovima obratio se i gradonačelnik Hrvoje Janči, te istaknuo da će mladi u svojim zamislima i inicijativama imati svu podršku grada i gradskih stručnih službi. Razgovarali su i o mogućnosti prijava sadržaja interesantnih za mlade na raspisane natječaje, te uključivanja mladih u kreiranje programa za gradske manifestacije, u organizaciju predstava, tribina i drugih programa. Članovi Savjeta mladih dakle su predsjednik Matija Bažulić, zamjenica predsjednika Anja Cik, te kao članice Natalija Miletića, Nita Pleadin i Leonarda Karlovčan. Zamjenici članova su Jelena Fusić, Nikolina Karlovčan, Ivana Miletić, Monika Slavić i Miljana Banjac. Članovi Savjeta mladih sada imaju za zadatak izraditi program rada Savjeta za narednu godinu, a kako bi mogli svojim djelovanjem promicati i zagovarati prava, potrebe i interesa mladih u gradu Đurđevcu, dobili su e-mail adresu savjet.mladih@djurdjevac.hr kako bi stalno bili dostupni za sve prijedloge. Jučer je održan online sastanak Vlade Republike Hrvatske, Ministarstva zdravstva, župana i Zavoda za javno zdravstvo na temu organizacije cijepljenja, kojem su ispred Koprivničko-križevačke županije prisustvovali župan Darko Koren, zamjenik župana i načelnik županijskog stožera civilne zaštite Ratimir Ljubić i ravnateljica Zavoda za javno zdravstvo Koprivničko-križevačke županije Draženka Vadla. Predsjednik Vlade Andrej Plenković s predstavnicima županija, županijskih stožera civilne zaštite i ravnateljima županijskih zavoda za javno zdravstvo razmijenio informacije o epidemiološkim mjerama i procesu cijepljenja protiv bolesti COVID-19 uz naglasak na pripremu prihvaćanja najavljenih većih količina cjepiva. Ravnatelj Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo Krunoslav Capak kazao je kako je za očekivati da će se do kraja lipnja postići procijepljenost stanovništva od 50%, te kako će se broj doza cjepiva i dalje distribuirati prema broju stanovnika županija. Župan Koren u raspravi je kazao kako je Koprivničko-križevačka županija do sada vrlo uspješno organizirala 12 punktova za cijepljenje na području županije, te kako je sve proteklo bez ikakvih problema i u skladu s najvišim organizacijskim i zdravstvenim standardima, zahvališi pri tome svima koji su uključeni u proces organizacije punktova. Do sada je na području županije prvu dozu cjepiva primilo gotovo 10.000 osoba, a drugom dozom je cijepljeno gotovo 3.000 osoba, dodao je župan, napomenuši kako je u pripremi i 6 novih punktova kojima će se u iduća 3 tjedna obuhvatiti sva područja županije, pri čemu dinamika cijepljenja ovisi o količinama i dostupnosti cjepiva. Županija je spremna i za daljnje korake u procesu procjepljivanja opće populacije, rekao je župan na sastanku, te se u tom pogledu razgovara sa županijskom gospodarskom komorom, te se razmatraju planovi za cijepljenje zaposlenika u velikim gospodarskim subjektima, te se provode i ankete u školama među prosvjetnim djelatnicima kako bi se utvrdila zainteresiranost za cijepljenje.
Gost ovotjedne emisije Susjedne općine u programu Podravskog radija bio je načelnik općine Drnje Petar Dombaj, koji se u početku osvrnuo na pitanje cijepljenja na području općine, obzirom da je najavljeno do sad najmasovnije cijepljenje stanovništva protiv koronavirusa na području Koprivničko-križevačke županije. Kod nas je interes otprilike bio odmah od prvog dana dosta velik, ako uzmemo u obzir starije ljude, naravno mlađi ljudi još to nisu toliko ozbiljno shvatili, ali po nekim mojim saznanjima u dogovoru sa županijskim stožerom 200 ljudi je otprilike zapisano kod vlastitih doktora opće prakse koji su iskazali interes za cijepljenjem i oni će upravo biti 21.4. u Đelekovcu cijepljeni. Mi smo tu prepustili da županijski stožer preuzme glavnu riječ i da oni odrade organizirano cijepljenje. Mi smo već tamo u ožujku zapravo ponudili društveni dom u Drnju i da to odradimo kod nas, no ipak su stručne službe jednostavno donijeli odluku da je možda kvalitetnije i bolje da se prilikom tog cijepljenja koje bude u Đelekovcu obuhvate još neke općine i mi to podržavamo. Naravno, trenutno je situacija kod nas dobra, što se tiče epidemioloških mjera nemamo zaražene, nadamo se da će tako i ostati i naravno mi uvijek ljude pozivamo da se svi drže preporuke odluka stožera. Rekao je Dombaj te naglasio kako su na području općine sad najaktualniji infrastrukturni radovi koji će doprinijeti poboljšanju kvalitete života svih mještana, a kruna svih radova je svakako rješavanje pitanja kanalizacije na području cijele općine. Kako je istaknuo načelnik Dombaj, predviđa se da bi kroz 2 godine cijela općina trebala biti pokrivena mrežom kanalizacije, a vrijednost radova kretaće se oko minimalno 5 milijuna kuna pa i više. Načelnik Dombaj iskazao je i zadovoljstvo popunjavanjem poduzetničke zone Cege. Imamo ih potpisane ugovora s 2 poduzetnika koji su pri kraju što se tiče projekata i ishođenja potrebnih dokumentacija da bi krenuli izgradnju pogona za koje su se javili i kupili ili dobili pravo građenja od strane općinskog vijeća. Onda me veseli zapravo to da smo mi u jako kratkom roku uspjeli realizirati nešto što je godinama bio gorući problem u našoj općini. Uz ta 2 poduzetnika s kojima su potpisani ugovori, mi konstantno imamo nekakve iskaze interesa i pred samim smo još potpisima 2 nova zainteresirana poduzetnika, tako da mi već polako razmišljamo i o proširenju poduzetničke zone i proglašavanju nove poduzetničke zone uz novi kolodvor u Drnju u Ločkoj ulici. Zapravo ono što nam je država predodredila, mi smo u tom smjeru i zamislili razvoj općine Drnje, tako da mi ćemo biti tu nekakav tranzitni centar, logistički centar, carinska uprava, pa u tom smjeru možda i želimo ići. Tako da uz ovu poduzetničku zonu Cege koja se polako popunjava, gdje će sigurno biti mogućnost zaposlenja velikog broja domaćih mještana, gledamo već u budućnost i da osiguramo uvjete da uz novo izgrađeni kolodvor za 2-3 godine imamo polako i preduvjete za stvaranje nove poduzetničke zone koja će opet biti za jednu drugu namjenu, kao što sam rekao, više kao logistički centar koji bi Drnje trebalo postati u bliskoj budućnosti. Zaključio je Dombaj. Program Centra za kulturu Drago Britvić iz Pitomače pod nazivom Uređenje i opremanje Doma kulture drugi dio sufinancirat će se dodijeljenim sredstvima od strane Ministarstva kulture i medija u okviru poziva za financiranje javnih potreba u kulturi Republike Hrvatske za programe izgradnje, rekonstrukcije, adaptacije i opremanja kulturne infrastrukture. Od ukupno 620 prijavljenih programa odobreno je njih 211 kojima su dodijeljena sredstva u vrijednosti nešto više od 37 milijuna kuna. Centar za kulturu Drago Britvić dodijeljena su sredstva u iznosu od 500 tisuća kuna, a koja su namijenjena završetku unutarnjih radova rasvjete, audiovizualnog dijela, sustava dojave požara i opremanja pomoćnih prostorija. Prijavu programa u suradnji s prijaviteljem Centrom za kulturu Drago Britvić i općinom Pitomača izradila je tvrtka Draft DOO. Iz Policijske uprave Koprivničko-križevačke upozoravaju građane na opticaj lažnih novčanica. Upozoravamo sve građane da obrate pažnju na sumnjive novčanice te pokušaju zapamtiti što više detalja o osobama koje su donijele novčanice, stoji na stranicama Policijske uprave. Između 15. i 18. veljače na području Policijske uprave Koprivničko-križevačke zabilježen je slučaj stavljanja u opticaj krivotvorene novčanice u apoenu od 50 kuna. Krivotvorena novčanica stavljena je u opticaj na širem Koprivničko području u manjoj trgovini za prodaju razne robe i prehrambenih artikala. Upozoravaju se tako djelatnici zaposleni u trgovinama, ugostiteljskim objektima i na štandovima, kao i svi građani da obrate pažnju na sumnjive novčanice, te pokušaju zapamtiti što više detalja o osobama koje su iste donijele. U ovakvim slučajevima odmah je potrebno izvijestiti policiju na broj 192, poručuju iz Policijske uprave. Kultura.
U muzeju grada Đurđevca nakon više desetljeća u izložbenim su prostorima prvog kata u tijeku radovi kojima će prostor biti opremljen novom rasvjetom, izmijenjenim nosačima slika i bojanjem zidova. Ovi salonski prostori, da podsjetimo, ugostili su mnoge izložbe inozemnih i domaćih umjetnika, dokumentarističke izložbe, brojne radionice pa čak i kazališne predstave. Njima je prodefiliralo tisuće i tisuće posjetitelja i nosilo lijepu sliku o galeriji i njenim aktivnostima. Održana su brojna predavanja, skupovi, a u novije vrijeme i svečane sjednice gradskog vijeća. Zidovi dva salona s dvorišne strane na katu sjeverozapadnog krila utvrde imaju i gotičke prozorske otvore koji su pronađeni u građevnoj strukturi prilikom građevinskih zahvata 80-ih. U unutrašnjosti treba spomenuti i zanimljivu kamenu spoliju ugrađenu u zidu, kameni detalj koji se koristi iz neke ranije konstrukcije. Svi ovi detalji i buduće izložbe uz novu rasvjetu i obnovu zidova dobit će novi naglasak i ugođaj u novo uređene. Članovi udruge Peski Art Đurđevac 4. travnja na sam Uskrs obilježili su 85. obljetnicu rođenja velikog hrvatskog slikara Josipa Turkovića online putem, i to na način da su pomoću dostupnih materijala izradili izložbu u obliku video prezentacije te isto objavili na YouTube kanalu. Josip Turković đurđevački je umjetnik koji je tijekom svog života sudjelovao u mnogim projektima važnim za podravski identitet, od legende o picokima pa sve do izrade amblema podravskog pjetla u brojnim varijacijama, a njegova djela danas krase mnoge prostore javnih ustanova na području grada Đurđevca. Sport. Ovog vikenda u subotu s početkom u 16:30 igra se 18. kolo 3. Hrvatske nogometne lige Sjever između NK Radnik Križevci i NK Graničar Đurđevac. Radnik trenutno zauzima 3. mjesto s 31 bodom, a Đurđevački Graničar je na 11. mjesto s 9 bodova. Ultimate klub Đurđevac i dalje uspješno nastavlja s radom unatoč pandemiji koronavirusa, a za program Podravskog radija o tome je više rekao predsjednik kluba Saša Dejak. Ultimate klub i tim Ultimate neometano funkcionira, sportaši dalje treniraju, ali nažalost otkazano smo već 3 natjecanja tokom protekle godine, ali to nimalo ne utječe na naš sistem rada i sportski način života, naravno na koji smo i navikli. Znači, na dolazeće natjecanje 29.5. Pitomaca, ako to naravno nastala situacija dozvoli. Evo, zahvaljujem se ovim putem svim fanovima i članovima kluba. Ultimate, idemo dalje, znači granice ne postoje. Rekao je predsjednik Dejak u emisiji Sportska srijeda u programu Podravskog radija, te dodao kakvi su planovi za budućnost. Nastaviti dalje sportskim tempom i raditi na popularizaciji pavlicina kao sporta, ali ne i to i sporta u našoj zajednici. Znači, još jednom evo srdačan pozdrav u svoje ime, u ime kluba Ultimate Đurđevac. Zaključio je Saša Dejak. Rukometašice Podravke Vegete u ponedjeljak su nakon kratke blagdanske pauze vratile se treninzima. U ovom tjednu očekuju ih čak 3 utakmice, i to 2 u prvenstvu i 4 finale Hrvatskog kupa za žene. 2 će se odigrati na gostovanju, pa već danas ekipa putuje u Crikvenicu gdje je na rasporedu ogled 14. kola prve rukometne lige za žene s Murvicom. Utakmica će se odigrati u gradskoj sportskoj dvorani u Crikvenici s početkom u 19 sati. Vrijedi spomenuti kako će ekipa prenoćiti i već u četvrtak s početkom u 20 sati odigrati utakmicu četvrtfinala Hrvatskog kupa za žene protiv Zameta. Za vikend, točnije u subotu, na rasporedu je utakmica sa Sinjom na domaćem terenu. Sinj će tako u Koprivnici biti domaćin 21. kola prve Hrvatske rukometne lige za žene s početkom u 18 sati, a Podravka Vegeta u ovom trenutku recimo da je i prva s ukupno 36 bodova bez izgubljene utakmice u Hrvatskom prvenstvu, te hrabro ide prema ispunjenju ovogodišnjeg cilja dvostrukoj kruni. Vrijeme. 7 stupnjeva mjerimo u Đurđevcu, odnosno u Podravini, do kraja dana i dalje djelomice sunčano s promjenjivom na oblakom. U unutrašnjosti i na dijelu sjevernog Jadrana do kraja dana lokalno kratkotrajan snijeg, mjestimice, susnježica ili kiša. Vjetar slab do umjeren, sjeverni i sjeverozapadni, najviša dnevna temperatura zraka 9, rekli smo trenutno mjerimo 7. Lokalno Podravskog radija sufinancirano je sredstvima Fonda za poticanje pluralizma i raznovrsnosti elektroničkih medija. Lokalno Podravskog radija.